Hrvatska od 1. siječnja ulazi u šengenski prostor zajedno sa ulaskom euro područje, to što je doista veliki uspjeh Hrvatske, veliki uspjeh hrvatske vlade i time smo zaokružili naše strateške ciljeve i ostvarili zacrtane vanjsko-političke prioritete. Naravno da je ovo sve skupa uistinu rezultat sustavnog, marljivog, višegodišnjeg rada svih nadležnih službi i institucija, prije svega Ministarstva unutarnjih poslova i policija, Ministarstva pravosuđa i uprave, ali i zasluga je to intenzivnog diplomatskog angažmana prema našim europskim partnerima. U procesu pristupanju Hrvatske šengenskom prostoru mogu s ponosom reći da je služba vanjskih poslova, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, cjelokupna Hrvatska služba vanjskih poslova, također dala svoj važni doprinos, posebno u jednom od 8 područja koji su bili predmet našeg usklađivanja i šengenske evaluacije, a to je područje zajedničke vizne politike Europske unije, koja je naravno u nadležnosti Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Od ukupno 281 dobivene preporuke, njih 54 se baš odnosilo na provedbu zajedničke vizne politike, te je šengensku evaluaciju uz provjeru načina rada konzularne službe u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova prošla i naša diplomatska konzularna mreža u svijetu.